Ronaldinho nije rođen pod tim imenom, te prema njegovim riječima nije najzaslužniji za svoj uspjeh. Zašto je opala njegova forma u Milanu zbog izlazaka, te koja je svađa prethodila njegovom napuštanju Barcelone? Samo su neke od priča kojih se dotaknio u najnovijem intervjuu, gdje je pričao o nepoznatim činjenicama i događajima iz svog života. Ekipa, proletit ćemo kroz neke događaje iz njegovih ranih početaka, te kroz zanimljive priče koje je otkrio. Pošto još nitko nije ovo preveo, nadam se da opraštate pokoju pogrešku. Intro, pa krećemo na video. Pokušat ću smanjiti sve one nebitne sitnice koje možete pročitati na Wikipediji, ali krećemo klasično. Ronaldinhovo pravo ime je Ronaldo de Aziz Moreira, te je rođen 1980. u Porto Alegru. Mnogi kažu za ovakve vanzemaljice od geta do milijunaša ili od sirotinje do vrha, no istina je malo drugačija. A sad kratko o njegovoj obitelji. Dakle, njegov otac je bio bivši nogometaš, odnosno vratar, koji je branio za Gremio, te koji je nakon svoje karijere zaposlio se kao zavarivač u brodogradilištu. Majka je bila kozmetičarka koja je kasnije napredovala te postala medicinska sestra. Dakle, prema njegovim riječima, dolazio iz prosječne obitelji, ali iz jednog od najopasnijih kvartova Brazila. Ta situacija, odnosno stil života, se mijenja kad njegov 10 godina stariji brat potpisuje za Gremio. Dakle, Roberto je bio jedan od velikih talenata Gremija, te je tim ugovorom cijeloj obitelji osigurao odličan život, no sve to je prekinula teška ozljeda koljena, a u tom periodu ostaju i bez oca. To je ukratko pozadina njegove obitelji. Roberto ga je puno naučio, odnosno kasnije mu je vodio karijeru, te i sam ga učio odao veliku važnost 2005. kada je proglašen igračem godine, gdje je u govoru rekao da mu je Roberto idol. Tko zna šta bi se desilo s Robertom te gdje bi završio da se nije dogodila ozljeda koljena. Sami Roberto je krivac za ono što sam postigao. Tjerao me je da treniram već od 7. godine kao klinac. Gledao bih njega šta radi, te često prekidao i svoj trening kako bi meni pokazao trik, te kako bi mi pokazao gdje griješim. Nije mi dao da završim trening ako ne otplimplam 500 puta, odnosno ako ne napravim 500 žongliranja, ili kako već to naši kažu. Plakao sam i nisam razumio zašto me kažnjava time, ali kasnije sam shvatio. Prema njegovim riječima, brat je zaslužan za mnoštvo trikova te čak i sami hokus pokus koji je naučio od njega. Činjenica koliko je Ronaldinho bio utreniran od malih nogu te da je kasnije imao kontrolu na travnjaku skoro identičnu kao i u futsalu. Znači, mogao je raditi s loptom šta god je poželio, no isto to mu se kasnije obilo glavu u Milanu, no o tome ćemo kasnije. Ronaldinho je nakon tog perioda, odnosno sa nepunih 10 godina, krenio hardcore igrati i futsal i nogomet, te sve ono što je naučio u futsalu, gdje je bio puno bolji, pokušavao je prenijeti na travnjak. Onda je uslijedilo pitanje kako je uopće došao do imena Ronaldinho, na šta je odgovorio kako je postojao pravi Ronaldo, koji je bio veći, jači, bolji. Njega su tada ljudi, odnosno sami suigrači u početku, prozvali Ronaldinho, što na portugalskom znači mali Ronald, odnosno nastavak Inho znači mali, te je tako dobio ime. Prvi trenutak koji ga je uzdigao, te kada se čulo za njega, je bio u dobi od 13 godina, kada je njegov tim deklasirao protivnike 23-0, a Ronaldinho je dao sva 23 gola. Kasnije je nastavio odličnim igrama ili ti prosječnim igrama, te je pozvan u U17 repku 1997. godine, te tada opet iskorištava priliku života na svjetskom prvenstvu U17. Na tom svjetskom u Egiptu proglašen je najboljim igračem turnira, te mu Gremio nudi profesionalni ugovor kojeg on potpisuje. Bilo mu je potrebno godinu dana kako bi se probio do prve momčadi, te pružajući odlične igre zapeo za oči skautima PSG-a. Tada je za njega bio zainteresiran i Arsenal, te još mnogo klubova, no on na Robertov prijedlog odlučio otići u PSG u travnju 2001. godine. Sa 21 godinom potpisuje ugovor vrijedan 5 milijuna eura, tada za njega pravo bogatstvo naspram novca koji je dotad zarađivao. Brazilski izbornik tada ga odlučuje pozvati u A repku, te on odlazi na svjetsko prvenstvo 2002. godine. Na svjetskom je pružao solidne igre sve do četvrtfinala protiv Engleza, kada je dao gol s 30 metara, što je odjeknulo u cijelom svijetu. No ipak je ostao u sjeni pravog Ronalda te Rivalda,
koji su nosili Brazil do prvaka svijeta te godine. Za PSG je igrao do 2003. godine kada javno objavljuje da želi napustiti klub. Za njega su tada najviše zagrijani bili Barcelona i Manchester United, te on opet odlučuje poslušati Roberta te odlazi u Barcelonu, gdje ga pri dolasku dočekalo više od 25.000 navijača. U sezoni 2005-2006. odigrao je ključnu ulogu u Barcelonom osvajanju naslova prvaka nakon 14 godina. U tom periodu kreće izlaziti van i zabavljati se. Dakle, sve ono što si je uskraćivao cijeli život kreće raditi kada je bio na vrhuncu, čime kreće njegovo stagniranje prema njegovim riječima. U sve ono na terenu bio je i ogromni zabavljač van terena, te također i ljubitelj automobila kao i noćnih klubova. U tom razdoblju je imao i težu prometnu nesreću, no prema njegovim riječima izvukao je se bez povreda. U sve to tada stiže i presuda njegovom bratu za utaju poreza te pranje novca. Ronaldinho je bio jedan od prvih koji je zaradio ogromne novce na sponzorima. 2005. je prema uvidu krenio 19 milijuna dolara, samo od sponzorstva sa Pepsijem, Nikeom i EA Sportsom. Tu je se osvrnio na priču kako mu je Coca-Cola nakon samo godinu dana otkazala sponzorstvo, jer je na presicu došao namjerno sa Pepsijem. A tada je krenio i na priču o odlasku iz Barcelone. Dakle, Pep Guardiola stigao je u Barcu te je se trebao riješiti njega. Barcelona je tada forsirala jeftinog nedolazeći klinca Messija, koji se i podigao na krilima Ronaldinha, kako on kaže, ako ćemo iskreno. No Pep kreće sa propagandom kako igrač sa takvim stilom te životom van terena nema šta raditi u dresu Barcelone, zbog čega su ga mnogi zamrzili. Ronaldinho, kako je bio priznat te velika zvijezda, nije mu manjkalo ponuda te odlučio otići u Milan. Na pitanje koje vještine su njegove, odnosno koje je on proslavio, odgovara ovako: flip flap elastico stil. Mnogi su se našalili nakon što su vidjeli taj potez da je NASA sazvala summit jer se pojavio čovjek koji lomi zakone fizike. Zatim proslavio je no look pass, hokus pokus te stil yoga bonito. Nakon Barcelone potpisuje za Milan, ugovor na 3 godine, vrijedan 21 milijun eura. Tada se okrenio svim blagodatima života, no i dalje je pokazivao da je broj 1 mađioničar na svijetu. Treninge je često preskakao, a rijetko koju utakmicu je odigrao svih 90 minuta. Ili je počinjao s klupe ili bi izašao u drugom poluvremenu, no i dalje nije mu bilo ravnog. U 76 nastupa za Milan postigao je 20 zgoditaka, te 2011. odlučuje privesti svoju karijeru, te odlazi u Flamengo. Do 2015. promijenio je 4 brazilska kluba, te se umirovio. Ovo je dakle pozadina njegovog života, te pogled s neke druge strane. Neosporno da je najbolji mađioničar koji je ikad hodao nogometnim travnjacima, no do sad nije bio otkrio drugu stranu medalje. Velika šteta što nije nastavio tempom koji igrao u Barci, te bi sigurno do 35. ostao na visokom nivou. No očito je imao i novaca i svega, te nije imao motivacije za dalje. Te je zato njegova udarna karijera trajala tako kratko. Ekipa, mnoge trenutke sam izostavio, no koga to zanima nek čita na Wikipediji. Nadam se da ste uživali u videu, te ako želite još ovakvog sadržaja, ostavite like te upalite koji komentar. Zapratite nas na Instagramu @lažna9 gdje objavljujemo svoje gole slike. To je bilo sve od ovog videa, te pozdrav do nekog idućeg. Sudac, sviraj kraj! Ne sviraj, sudac, kraj, nakon ne zna di ću sa sobom. Ovo nije prebacivanje, nego edukacija. Vi budite prijatelji, vi preuredite diskoteku, zatvorite kafić, razbite diskoteku, razbite hotel, imamo i nećemo sve platiti. Discoteca.